Poštovani gledatelji, dobar vam dan u još jednom pregledu tjedna. Potpisan sporazum o formiranju vlasti u Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Predsjednik Federacije BiH Marinko Čavara posjetio rektorat sveučilišta u Mostaru. U Grudama pušten u rad novi pogon tvornice Violeta. HDZ BiH i SDA potpisali su u zgradi vlade HNŽ-a sporazum o formiranju vlasti u Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Sporazum između ostalog podrazumijeva povećanje učinkovitosti prikupljanja javnih prihoda, izradu strategije razvoja HNŽ-a u razdoblju od 9 mjeseci od dana potvrđivanja vlade, reforme javne uprave, raspodjelu javnih prihoda, preispitivanje rada vlade skupštine te održavanje sastanaka rukovodstva stranaka koje čine skupštinsku većinu. Unutar sastava vlade neće se ići s partnerima nego s potporom drugih političkih subjekata. Sjednica županijske skupštine trebala bi biti održana u što kraćem roku, nakon čega će biti formirana nova vlada i to do kraja ovog tjedna. Posjet predsjednika Federacije BiH Marinka Čavare rektoratu sveučilišta u Mostaru znak je njegove potpore radu sveučilišta. Ono o čemu je posebno bilo govora jest kako je visokoškolska ustanova sveučilišta u Mostaru akreditirana, što je velika stvar s obzirom na to kako se na to dugo čekalo. Predsjedniku federacije upućen je apel iz rektorata da ministarstvo ne organizira odlazak studenata u Hrvatsku na polaganje državne mature, jer se to smatra nepovjerenjem u sveučilišni sustav. Nakon rektorata organiziran je posjet prostorijama Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti u Rodoču, gdje je upriličeno svečano otvorenje novog objekta sveučilišne knjižnice. U Grudama je pušten u rad novi pogon tvornice deterdženata i dječjih pelena Violeta u nazočnosti članova predsjedništva BiH, gospodarstvenika te brojnih pripadnika političkog i javnog života Bosne i Hercegovine. Novootvorenu tvornicu Violete u rad je svečano pustio Mladen Ivanić, predsjedavajući predsjedništva BiH, uz člana predsjedništva BiH iz reda Hrvatskog naroda dr. Dragana Čovića, premijera Federacije BiH Fadila Novalića te vlasnika Violete gospodina Petra Ćorluke. Violeta je regionalni lider u proizvodnji higijenskih proizvoda koji izvozi u preko 15 zemalja. Ima vlastite tvrtke u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj i Sloveniji, a u ostale zemlje u okruženju izvozi preko svojih distributera. Tvornica tekućih deterdženata će brzinom od 6000 litara na sat proizvoditi deterdžente za rublje i ručno pranje suđa, te omekšivača i ostala sredstva za osobnu higijenu. U okviru tvornice za proizvodnju pelena koristit će se najsuvremenija japanska tehnologija sa brzinom linije od 800 pelena u minuti i automatskom pakirkom koja će po prvi put u Europi biti instalirana u Bosni i Hercegovini. Većina proizvoda iz postrojenja Violeta već se nalazi na trgovačkim policama širom Bosne i Hercegovine kao i na brojnim inozemnim tržištima, a uskoro se očekuje i plasiranje novih proizvoda iz kategorije osobne higijene. U organizaciji Franjevačkog samostana Svetog Petra i Pavla u Mostaru predstavljene su knjige fra Marijana Mandeca, profesora i istraživača teologije. Fra Marijan iz latinskog i grčkog jezika preveo na hrvatski jezik 30 dijela crkvenih otaca i popratio ih opširnim znanstvenim studijama. Knjigu Komentari Pavlovih poslanica Svetog Jeronima predstavio je mjesni biskup monsinjor Ratko Perić, a komentare Mateva Evanđelja Svetog Hilarija profesor dr. Ivan Duganđić. Doprinos ovom predstavljanju dao je mjesni biskup Perić, kojeg je ugostio gvardijan Franjevačkog samostana Frajko Skoko. Siromaštvo je problem današnjice s kojim se svakim danom bori sve više stanovnika Bosne i Hercegovine, a o kojem se nedovoljno priča. Nezaposlenost i siromaštvo stvarnost je koja pogađa većinu građana naše zemlje. Udruge Crveni križ i Merhamet zajedno s volonterima i svojim pučkim kuhinjama pružaju svaki dan topli obrok onima koji su socijalno najugroženiji. Ono što stvara najveći problem je manjak donacija za takve udruge. Udruge za pomoć siromašnjima ovise o dobrim ljudima i njihovoj dobroj volji. Stoga mole sve građane koji su omogućili se da svojim donacijama podrže rad spomenutih udruga. Predstavljen je 20. broj studentskog lista SEF kojeg uređuju studenti Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru. List izlazi već 13. godinu zaredom, a ove su godine urednici SEF-a surađivali s drugim studentskim časopisima kako bi napisali po članak o nekoj stručnoj temi. Na Agronomskom fakultetu održana je javna rasprava o strategiji razvoja poljoprivrednog sektora Federacije BiH za razdoblje 2015. do 2019. godine. Strategija rasprave već je usvojena u oba doma federacije uz zaključak da se može održati javna rasprava uz mogućnost izmjena i dopuna. Na raspravi je bila nazočna akademska zajednica zajedno s predstavnicima proizvođača i svih grana poljoprivredne proizvodnje.
Marin Čulja, predsjednik studentskog zbora Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru, bio je gost Top magazina, a trener Hrvatskog športskog kluba Zrinski Vinko Marinović bio je gost Sportskih minuta. Gost u našem studiju bio je i Ante Luburić, umjetnički direktor kulturne manifestacije Večer folklora Vionica 2015. A upravo je otvorenje nove Violetine tvornice bio povod za intervju s gospodinom Ljubom Grizeljem, načelnikom općine Grude. A po čemu je posebna župa Svetog Ivana Apostola i Evanđelista u Mostaru, te o projektu Duga mogli ste vidjeti u novom nastavku Dječje kutka. Poštovani gledatelji, sve spomenute emisije i priloge možete pogledati u našim TV rubrikama. Pratite nas i dalje na web adresi prvi.tv kao i na Facebooku i Twitteru. Mi se vidimo za točno 7 dana, do tada srdačan vam pozdrav i svako dobro.